Dobrodošli na kanal Kvantnium, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Matrix u kojem živimo osmišljen je tako da vam iz svijesti ukloni svaku nadu, snagu i posebne talente koje posjedujete. Da uvidite, odnosno bolje rečeno, da se sjetite svoga pravog ja, da bi nepoželjna stvarnost nestala u til čas. Teorijom Maje manipuliralo se jednako često kao i modernim teorijama univerzalne stvarnosti. Riječ Maja prvi put nalazimo u Vedanti, potom u Upanišadama, a kasnije je koriste i budisti i hinduisti. Neki smatraju da Maja znači magiju ili iluziju, dok drugi vjeruju da je njezino značenje nepoznavanje stvarnosti, kao kad nam oči zakrije oblak od kojeg ne vidimo univerzum, onakav kakav uistinu jeste. Maja nije idealizam ili realizam, već jednostavna iznesena činjenica u svom najranijem obliku, da mi nismo ono što vidimo oko sebe. Moderni izraz pojma Maja je Matrix ili simulirana stvarnost. Međutim, šta ako je mogućnost da se ta simulacija promijeni u potpunosti u našim rukama? Šta ako možemo promijeniti taj holografski univerzum i prikazati neku drugu stvarnost? Šta ako je ključ u našim rukama? Vedantisti nisu rekli da je to nemoguće, nego samo da je um ograničen, budući da mu je jako teško vidjeti izvan okvira, vremena, prostora i kauzalnosti. S obzirom na to da nitko ne može iskočiti iz sebe samoga, granice koje su mu postavljene zakonima, vremena i prostora, praktički su, mogli bismo reći, zatvor, odnosno Matrix. Svaki pokušaj da se riješi problem zakona kauzalnosti, vremena i prostora čini se uzaludnim, jer bi sam taj pokušaj trebao uzeti zdravo za gotovo postojanje tih triju čimbenika. Međutim, događa se da ljudi počinju vidjeti izvan granice vremena, prostora i uzročnih veza. To se u stvari već događa dugo vremena, ali sredstva koja nas oslobađaju od Matrixa trenutno su često skrivena ili se umjesto za promicanje i jačanje slobode koriste za manipulaciju. Kao što piše dr. Denny Hevley, citira: Sri Aurobindo govori o suptilnoj promjeni koja dovodi do toga da vid vidi u nekoj vrsti četvrte dimenzije. Lama Govinda piše: ako govorimo o iskustvu prostora u meditaciji, riječ je o posve drugačijoj dimenziji. Nastavlja: vid je povezan s prostorom više dimenzije i stoga bezvremen. Objašnjava nadalje: iskustvo više dimenzionalnosti postiže se integracijom iskustava različitih središta i razina svijesti. Otud neopisivost određenih iskustava meditacije na razini trodimenzionalne svijesti. Kraj citata. Poenta je da se moramo izdignuti iznad trodimenzionalne svijesti, to jest vremena, prostora i kauzalnosti. Obična je svijest trodimenzionalna. Sve što u stvari vidimo, samo je površina stvari, kao da gledamo film u kinu. Mislimo da vidimo sve dimenzije nečega u stvarnom životu, baš kao kad gledamo film. Samo kad gledamo film, svjesni smo pri tome da gledamo samo predstavljene stvarnosti. Riječ je o ravnom platnu na kojem glumci igraju svoje uloge, ali sve se čini toliko stvarnim da sa njima čak i plačemo i smijemo se. Nema prošlosti, sadašnjosti i budućnosti.
Mi također stvaramo vrijeme, koje je u stvari četvrta dimenzija stvarnosti. Nema prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, nego naš um usporava stvari kako bismo mogli doživjeti sve u jednom okviru, istovremeno. Vrijeme, prostor i kauzalnost samo su granice naše zemaljske svijesti. Iz prostora viših dimenzija mi ne vidimo platno svoga života, jednako kao kad živimo u stvarnosti niske razine svijesti. Premada stvari dolaze u različitim oblicima i bojama, sve vode prema i potječu iz jedinstvenog polja. Poput svemirskih pionira koji crvotočinom jure kroz vrijeme, mi možemo napustiti Matrix i kročiti u posve novi fenomen. Hevlej nastavlja, citiram: iz perspektive čiste svijesti, sve se niže dimenzije reduciraju na jednu, odnosno sabiru se u jednu jedinu tačku. Da biste razumjeli kako se svijet satkan od odvojenih stvari, može sabiti u jednu tačku. Zamislite list papira na kojem su otisnuti znakovi koji predstavljaju objekte s ovoga svijeta. Djelovanjem dimenzije koja postoji iznad razine tog papira, moguće ga je zgužvati u sićušnu kuglicu. Iako su na površini tog papira znakovi međusobno odvojeni, kada se taj papir zgužva, oni se međusobno skroz približe. Po istoj toj analogiji, vrhovna svijest nabire sve u sebe. Kraj citata. Svami Satyananda kaže da je svijest bindu, odnosno tačka. Budući da se u Bogu sve sabire u tačku, a tu je tačku nužno prodrijeti, želimo li dosegnuti najvišu razinu svijesti? Poruka Upanišada je da ti jesi, atmanska je tačka jednaka brahmanskoj. Uspijemo li skupiti svoj um unutar tačke vlastite svijesti, odjednom će se otvoriti sav prostor i vrijeme i naša će biti božanska svijest. Dakle, mi smo ovdje u ovom simuliranom matriksu, zatvorenici sve dok ne podignemo svoju svijest i ne uvidimo da nismo samo program, nego i računalo i programer, sve to troje istovremeno. Kada podignemo svijest na višu razinu, moći ćemo svojom voljom kreirati koju god stvarnost poželimo. Hvala vam na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!